Dobrodošli u još jednu epizodu CrowOpsa i danas ćemo se pozabaviti s prošlotjednom prezentacijom lakog jurišnog aviona A-29 Super Tucano na zemuniku u Hrvatskom ratnom zrakoplovstvu. Prvo želim dakle naglasiti da Hrvatska trenutno ne kupuje taj avion ni bilo koji drugi laki jurišni avion i riječ je o prezentaciji napravljenoj na inicijativu proizvođača Embraera koji je istu prezentaciju napravio i za Crnu Goru, a na prezentaciji u Zemuniku bili su i časnici Litvanskog ratnog zrakoplovstva. Riječ je zapravo o istoj stvari koja se dogodila i na ljeto 2019. kada je prezentiran AT-6B Wolverine, također laki jurišni avion i također na inicijativu proizvođača. Zašto sam također stavio i protupobunjeničke operacije u ovu epizodu? Zato jer su laki jurišni avioni i ta vrsta djelovanja usko povezani. Naravno, što se tiče protupobunjeničkih operacija, govorimo u kontekstu korištenja ovih aviona, budući da je cjelokupna tematika protupobunjeničkih operacija, odnosno COIN-a ili counterinsurgency, izuzetno složena i kompleksna, pa se ni ne može ulaziti ovako u pojedinoj epizodi u nju. Za nas je važna zbog potencijalnih sukoba u Bosni i Hercegovini u budućnosti, koji bi bili nižeg intenziteta, odnosno odgovarali bi profilu asimetričnog sukoba ili sukoba kakav se može vidjeti u Afganistanu, s obzirom na opći manjak složene tehnike, borbenih sustava i ostalog. No prije nego krenemo na ovu tematiku, želio bih vam se zahvaliti na dosadašnjoj potpori i na tome što me pratite, te vas pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte, jer na taj način mi pomažete u stvaranju daljnjeg sadržaja. Ako ste u mogućnosti, možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Prvo što se tiče A-29, odnosno Super Tucana, to je laki jurišnik u kategoriji Pilatusa PC-9M i zapravo Slovenija primjerice i koristi naoružane Pilatuse u ulozi lakih jurišnika. Takvi avioni, osim što su izuzetno pogodni za protupobunjeničke operacije, omogućavaju i upoznavanje pilota s naprednom avionikom, jer mnogo toga ima vrlo slično sa sustavima modernih borbenih aviona, sustavi upotrebe oružja i slično, i olakšava dakle i tranziciju na druge tipove borbenih aviona, a istovremeno olakšava i borbenu obuku jer se mogu koristiti ubojna sredstva i izvršavati gađanje. Super Tucano inače može ponijeti ubojni teret od oko 1500 kg na 5 podvjesnih točaka, što uključuje pametne i nenavođene bombe, navođene i nenavođene rakete, razne kontejnerizirane strojnice, kontejnerizirane sustave za izviđanje, a u krilima ima i integrirane dvije strojnice od 12,7 mm. Posebno je važno da u zraku može ostati dulje od 8 sati bez dopune goriva u zraku, za što i nije jedan od razloga zašto se uopće krenulo u ozbiljnije razmatranje i razvijanje ovakvih platformi u zadnjih 20 godina zbog potrebe da bi se vodili ti sukobi nižeg intenziteta, prvenstveno u Afganistanu. U operacijama borbe protiv droge u Južnoj Americi i mogu se koristiti dakle prvenstveno u područjima gdje ne postoji protuzračna obrana, gdje ne postoji neprijateljsko zrakoplovstvo, i glavna prednost im je upravo to što su izuzetno jeftini i dugo mogu ostati u zoni djelovanja. Dakle, moderno ratovanje, moderno asimetrično ratovanje, sukob niskog intenziteta se svodi na to da praktički stalno morate imati nešto u zraku da bi se moglo odgovoriti, jer zapravo čekate, da malo karikiram, da netko s kalašnjikovim iz prozora ili iz neke špilje ne zapuca po nekoj desetini i onda se traži zračna podrška. To raditi sa višenamjenskim borbenim avionima je izuzetno skupo, troši im resurse i generalno je neučinkovito, jer imate sustav koji je namijenjen da bi se borio sa drugim borbenim avionima, da bi probijao složene sustave protuzračne obrane, koji sad jednostavno čeka u zraku, stalno troši gorivo, stalno se nadopunjuje gorivo da bi možda bacio neku vrlo malu bombu na neki cilj, iz razloga što opet ne možete koristiti najmoćnija sredstva da ne bi odbili lokalno stanovništvo od sebe. Protupobunjeničke operacije se itekako oslanjaju na to osvajanje srca i umova, što znači da morate imati kiruršku preciznost u vođenju borbenih operacija i za korištenje manjih ubojnih sredstava su takvi laki jurišnici poput Super Tucana vrlo pogodni. Ono što je izuzetno važno, strahovito su jeftini za letenje. Super Tucano ima cijenu od oko $1000 po satu naleta, što znači da je 20 puta jeftiniji od sata naleta na F-16 Block 70.
S njim možete ostati dakle dugo u zraku, izvršavati nadzor nekog područja, čekati da se nešto eventualno dogodi i pri tome rasterećivati i štedjeti resurse višenamjenskim borbenim avionima, što je posebno važno za mala zrakoplovstva kako je hrvatsko, gdje bi borbeni avioni onda u slučaju nekih sukoba budućih izvršavali one najrizičnije i najzahtjevnije zadaće, a resursi bi im se mogli uštedjeti na niskorizičnim zadaćama gdje ne postoji neprijateljska protuzračna obrana ili opasnost od neprijateljskog zrakoplovstva, za što su idealni laki jurišnici. Super Tucano inače može koristiti i slabo održavane aerodrome, odnosno ne zahtijeva složenu infrastrukturu i potporu koju zahtijevaju višenamjenski borbeni avioni, što dodatno pojednostavljuje njegovo korištenje i blizu linije u zoni operacija i relativno blizu borbenim operacijama. Dakle, ne morate ih bazirati stotinama i stotinama kilometara daleko, nego možete iskoristiti neku infrastrukturu rudimentarnu koja je dostupna bliže vlastitim snagama, što vam opet omogućava bržu reakciju i još dulje zadržavanje u zoni djelovanja. Pitanje je naravno hoće li se i kada nabavljati ovakav tip aviona za hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Sigurno se još nekoliko godina na tome neće ozbiljnije raditi, no u međuvremenu svakako postoje i potencijali za modernizaciju Pilatusa, pogotovo kad se govori o primjerice izvidničkim sustavima kontejneriziranim, koji bi itekako bili korisni za zadaće obalne straže koje naši Pilatusi obavljaju. Bi bilo idealno imati i međukorak, odnosno školsko-borbene mlažnjake. Postojale su neke namjere da se nakon uvođenja u službu višenamjenskih borbenih aviona kupe takvi avioni, odnosno da se krene u njihovu nabavu. Da li bi to možda onda odvojeno uključivalo i lake jurišnike, u svakom slučaju će se u jednom trenutku trebati zamijeniti Pilatusi, no kad dođe do toga svakako bi bilo korisno da to budu avioni koji će biti naoružani i koji će moći izvršavati lako jurišne borbene zadaće. Spominjao sam važnost toga upravo u kontekstu nestabilnosti u Bosni i Hercegovini, budući da govorimo zapravo o državi koja nema funkcionalnu vojsku, čije su oružane snage tu ne zato da bi bile efektivna borbena sila u slučaju nekakvog međunarodnog sukoba, nego jednostavno da onemoguće bilo koji od tri konstitutivna naroda da ne bi imao nekakvu oružanu prednost. Naravno da u slučaju bilo kakvog sukoba će se te oružane snage trenutačno raspasti po etničkim linijama i da ćete u konačnici imati jedan pretežito pješački, vrlo ružni, teški sukob, budući da jednostavno nema moderne tehnike, nema brojnih oružanih sustava, složenih oružanih sustava koji bi to mogli dići na jednu razinu sukoba visokog intenziteta. U takvim scenarijima Hrvatskoj bi bilo najvažnije spriječiti preljevanje sukoba na vlastiti teritorij i upravo su za takve sukobe dakle laki jurišnici idealni. Obavljat će posao jeftino, može nadzirati prostor, izvršavati borbeno djelovanje, pružati potporu prijateljskim snagama bez da troši resurse skupih višenamjenskih borbenih aviona, odnosno u drugom kontekstu i kad su u pitanju mala zrakoplovstva kao hrvatsko, da ih rastereti kako bi mogli dakle izvršavati one najsloženije i najzahtjevnije zadaće. Sposobnost da vrlo jeftino 24 sata dnevno praktički održavate nadzor iz zraka nad nekim područjem i da možete trenutačno borbeno djelovati u slučaju pojave nekakve prijetnje po savezničke ili vlastite snage na terenu je izuzetno važno upravo za te sukobe niskog intenziteta, kao i osiguravanje što manjih kolateralnih žrtava, odnosno korištenje što manjeg i što preciznijeg oružja kako ne bi se izazivale civilne žrtve, kako bi se one izbjegle i na taj način izbjegla antagonizacija stanovništva. Ono što moram naglasiti naravno je da su laki jurišnici odlični u tome što rade, dakle djelovanje u prostorima koji su apsolutno sigurni, gdje ne postoji nikakva prijetnja od neprijateljske PZO ili zrakoplovstva i da mogu djelovati isključivo u takvim uvjetima. Premda mogu ponijeti za samoobranu infracrveno navođene rakete, kao što može i Super Tucano, ali njihova domena je dakle sigurno osigurano nebo i nikako se ne mogu koristiti u uvjetima gdje postoji prijetnja od neprijateljskog zrakoplovstva ili ozbiljnije protuzračne obrane. Rekavši to, zanima me što vi mislite. Da li bi Hrvatskoj bili potrebni laki jurišnici kao što je Super Tucano, koji bi možda za Hrvatsku bio najpogodniji od više tipova koji su dostupni na tržištu? Recite mi to sve u komentarima.